Dobro, ovdje nije riječ u ovom konkretnom slučaju samo o prizivu savjesti, nego je riječ o feticidu koji se u Hrvatskoj ne izvodi. Čak i ravnateljica Nova Svetog Ruka koju nije postavila ova konzervativna vlada ili kako ćemo je nazvati, nego upravno riječ o nadležnosti grada Zagreba gdje platforma može zeleno tebe blog, kaže da treba regulirati pobačaje u visokoj trudnoći, dakle nakon 22. tjedna i da zakoni nigdje ne reguliraju feticid, a tako potpuno pogrešno. Potpuno pogrešno i ne može biti pogrešno. Zakon je jasan da jasni ne može biti. I ovaj sadašnji i ovaj kojeg predlažemo. Nakon 12. tjedna gestacijske dobi, bez gornje granice, i to je ključno, ako se pojave one okolnosti koje su predviđene dosadašnjim člankom 22, a člankom 5. predloženog zakona, i ako to povjerenstvo odobri, pobačaj je moguć. U stvari, i žena na njega ima pravo. Ako Hrvatska nije u stanju, nije sposobna, ne zna to osigurati unutar teritorija Republike Hrvatske, onda Hrvatska mora osigurati da žena koja se našla u toj situaciji tu uslugu, to pravo, ostvari negdje drugdje, o trošku ove zemlje. To piše u zakonu i tko god ima elementarnu pravnu pismenost, a ja ću ići korak dalje pa reći elementarnu pismenost, to u zakonu može pročitati. Ako nema gornje granice predviđene zakonom, onda gornje granice nema. I odluka zakonodavca koji je donio taj zakon, koji je još na snazi u Republici Hrvatskoj, je jasna. Ako nije propisana gornja granica do koje se pobačaj smije izvoditi, onda te gornje granice, poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo koji to provodite u praksi, nema. Ako Hrvatska nema znanja, a nekako mi se čini da naš medicinski fakultet nije toliko lošiji od medicinskih fakulteta u drugim zemljama, da obuči naše liječnike da to budu u stanju provesti, onda Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i Ministarstvo zdravstva imaju osigurati da se ženi koja se nalazi u toj situaciji, njeno pravo ostvari izvan granica Republike Hrvatske, ali bez dodatne torture.